Dragi čitatelji portala Javno Ba, kao što vidite, danas smo svratili ovdje u Knežpolja. Razlog je jednostavan, svratili smo u kraj koji je poznat po najboljem kupusu i u Širokobriješkom kraju i općenito u Hercegovini. Ovdje smo zatekli nekolicinu prodavača, međutim, evo, kao što oko naše vidi, na ovoj glavici kupusa ima i nekakvi mušica, puževa, a ne znamo koliko je ovo uopće zdravo. Jeli, gospodine, što nam vi možete reći? To je najzdraviji kupus ekološki uzgoj, bez pesticida i bez ikakvih otrova i najbolja vrsta kupusa. Takav lista. A otkud onda ovi puževi, što nije tretirano pesticidi, to je zdravo. Nije, znači, sigurno polivano. Nije sigurno polivano, niče nije polivano. Ovako, priroda kako ubaci, tako ostane i tako. Ide li kako prodaje? Pa pomalo išlo je prije bolja sad, ali zato se svi strana dogone ne prodaju tamo, po svi ovi štandovi, od knježepijskih kupci, zato je naš baš uvijek prodaca kako treba. Vjerojatno i taj što dođe sa strane ide malo ispod cijene u odnosu na vada. Je, i malo ispod cijene. Kvalitet je gore više 5-6 dana, sad ne vidio sam na njim ovaj da je ostali. A na ovom je došlo odmah sudno da list, kako je tanak i domaći, vidi se list, potavni, osnovni. Plano to je tako. A oni industrijski kupci, on srani preko lista. I tako mora kreće dana, sada nisam. Možete li nam reći koliko dođe cijena jedne ove vreće i koliko ima zapravo u vreći? Koja je kraga? Vreć ima 30 kila. 30 kila. I dajemo da 30 mera. Znači, kilo vrati. Znači on je zadržao svoju prošlogodišnju cijenu, tako? Je, je. Sad malo teže, sad ide ove godine u lani puno bolje išao, pošto više ove godine je nadkupaca, svaki ima svoje, bavi se. Znači ovdje se u Knežpolju dan danas pretežno narod bavi uzgojem kupusa i ima još nekih novih, ne znam, kultura. Nema nikih nove kultura, kupus samo se uzgaja i ovako. Da, ali evo, nedavno smo čuli da ima i banana ovdje u Knežpolju, je li to točno, da sade banane? A to je, banana ima, ali i uspjene su nešto, ali to su neke manje banane, što velike banane koje mogu... Nisu li kao u Brazilu? Ja, kao u Brazilu. Znači, Knežpolj ima i svoju autoktonu bananu, a ne samo kupus. Ima, tako je. Pozdrav iz Rio de Janeiro. Šalimo se, naravno, nismo u Riju. U Riju ćemo biti sljedeće godine kad budemo na svjetskom prvenstvu, odakle će naša ekipa ekskluzivno izvještavati o svim događajima, o nastupima i bosansko-hercegovačke i hrvatske nogometne reprezentacije, pošto smo uvjereni da će vatreni preko Islanda naći put do Brazila. Međutim, za početak i kao uvod u sve to što nas očekuje sljedećeg ljeta, mi se nalazimo u Knežpolju. A kao što smo već rekli, u Knežpolju smo iz razloga, pošto tu odnedavno uspijevaju i banane kao nova kultura. Međutim, kao što ovdašnji narod kaže, nisu to banane kao u Brazilu, oni su uspjeli uzgojiti svoju autohtonu vrstu banane ovdje, koja samo ovdje uspijeva i nigdje drugo. Evo, kao što vidite, na ovu bananu i pčele navaljuju, pa mi ne smijemo se baš previše približiti, iako će se kolega s kamerom ohrabriti, pa će on to iz blizine baš zoomirati, pa taman da ga ugrize pčela, imat ćete se i vi čemu nasmijati i o čemu pričati. Evo vidite banane u Knežpolju, prava banana, ljudi moji. Rekao bi Mladen Delić, pa je li to moguće? Naravno da je moguće svašta u današnje vrijeme, pa je banane da uspijevaju ovdje u Knežpolju. Evo ovdje još jedna, kolega, možete i ovo prikazati. Evo, samo da nas pčele na napadnu, a izgleda da hoće i one će se na nas okomilati. I tako. Znači, banane u Knežpolju. Evo, s nama je ovdje gospodin koji će nam ukratko reći kako je do svega ovoga došlo, otkud ideja uopće da se ovdje u Knežpolju sada. A to je brat dao punac iz Trna, Branko Hrkać, i on to posadio, ima 45 godine, ove godine stvarno su dobro punili, bilo je neko brozdova, ali nisu baš neke naravne visine, većine naravne su 7-8 cemata. Znači, da je punac sa Trna, pa da su oni već na Trnu to pomoći sad. Nije što, nije. Znači, Knežpolju ipak najbolja klima. Najbolja klima, da.
Šteta što nema u blizini kako more, kad je ovakva već klima. Tek bi odla, od, da nešto ne primi. Zobjerovimo da je ovo bio pun pogodak, da su banane uspjele na neki način da je razgranati ovu djelatnost u širu. Moguće da se proširi malo ovaj. Probat će, ovaj ljubav se ljudi, zajedno u kombinaciju malo kupsa. Jeste li tražili tu u županiji ili možda na federalnoj razini daju li kakve poticaje za, nismo, za banane? Niko ništa traži, nije. Možda bi trebali jer davalo se evo na svašta nešto, možda bi počeli na banane davati kakve poticaje, onda bi se tek moglo isplatiti. Dobro, ništa, mi vam želimo svakako puno sreće u vašem daljem radu, uzgoju i banana i kupusa i želimo svakako da, da i s vremenom poticaje dobijete, jer evo, na drugi način, očito nema opstanka za poljoprivredu u ovom kraju. Što vam je bilo kraju? Nema opstanka, jer se ovaj, sredilo neko tržite, šta da, kad se u šverć manje, onda bi se moglo opstanka, da bilo pravo to, ovaj, nežepske kupice poznati i najbolji stvarni kupice. Evo, kad se kupus šverca... Zato su uvjeti, ja, to su ljudi saznali i s svih strana to dogonili i prodaju pod imenom Križepa. Da, da, znači kupu se počeo svrta. Eto, dragi čitatelji, vidite kakva je situacija na poljoprivrednom tržištu ovdje u Hercegovini. Sve se šverca, a i kupus. Do kada će, mi ne znamo.